zanimljivo. Da, izvolite. Hvaljen Isus i Marija. Uvijek, evo malo ćemo... Pozdravljam vas. Da, izvolite. Da, izvolite. Pater Fridli, a pozdravljam gospodina Tomca iz sveg srca. Hvala lijepo. Neka ga Bog blagoslovi svakim blagoslovom. I nek nam još puno knjiga napiše i na svakoj njegovoj riječi, svaka je liječi njegova riječ. I ja sam član Radio Marije i ja ću ga jedan dan preporučiti u kruncu Radio Marije, neka ga Bog blagosliva i neka nam ga dugo poživi. Hvala vam, draga gospođo. Evo, daćemo prigodu, budući da mnogi zovu sada. Izvolite, halo. Hvaljen Isus. Navijeke. Ja sam Ivana, zovem iz Zagreba. Da? Morala sam se javiti jer moj suprug je prije puno godina, on je lani umro. Kad je gospodin Tomac se pojavio u jednom drugom obliku nego je inače bio, moj suprug je rekao: Ivana, Tomac se preobratio. Hvala dragom Bogu da je to tako i užasno mi je žao što to moj suprug nije doživio sada da ga čuje. Ali gospodin Tomac vjeruje u vječnost i budite uvjereni, on je s nama. Da, tako je. Upravo tako. Hvala vam, draga gospođo, hvala i vama. I na ovim suzama koje osjećamo. Izvolite. Halo. Izvolite. Isus i Marija. Uvijek je. Veliki pozdrav doktoru Tomcu i našem pateru Fridlu iz Daruvara, Slavica je. Izvolite, Slavice. Doktor Tomac, recite mi, jesam li ja u pravu ili u krivu kad je unazad, evo okvirno jedno, ajmo reći 3,5 godine, u mojoj obitelji bio komentar između mene i supruga, pa sam rekla: zar se tebi ne čini kod profesora Tomca da zapravo se povlači iz politike, ali ja mislim zbog toga što se ne slaže sa većinom djelovanja i vođenja politike na način kako to obično biva u negativnom smislu. U pravu ste. A doktore Tomac, stavite si u zadatak da svojim svjedočenjem još mnogi zapravo shvate šta je vrijednost ovo zemaljskog života, a šta ih tek čeka u onom beskrajnoj ljepoti slušajući kroz vaš primjer. Jer čut vas, gospođu Vokić, gospođu Tomašić, a tako ih malo možemo čuti, a mislim da su mnogima primjer. Uzmite si to na zadatak da još takvih puno bude kao što ste vi. Hvala lijepo. Profesor, puno ćete zadaće dobiti danas na Radio Mariji. Da, izvolite. Halo. Hvaljen Isus i Marija. Uvijek je. Pri telefonu Žarka. Izvolite, Žarka. Dragi profesore i dragi pater, duboko ste me dirnuli, plakala sam slušajući vas, a ujedno oduševljena vašim učenjem. O, kako bi bilo divno kada bi i ostali naši katolički intelektualci bili glasni. Vjerujem da bi na naše hrvatsko društvo vrlo pozitivno utjecali. Hvala vam, dragi profesore, i neka vas Bog još dugo svoj ljubavi čuva. Hvala i vama, gospođo Žarka. Izvolite. Halo. Izvolite. Hvaljen Isus i Marija. Uvijek je, odakle poziv? Švicarska. Izvolite. Lijepi pozdrav i hvala dragom Bogu i hvala vam da ste ovako tu emisiju dali večeras. Dajemo svu podršku iz cijele Švicarske za našega dragoga profesora Tomca i jako sam uzbuđena srcem od radosti. Pjeva upravo tako kad ga se sluša. Neka ga Bog blagoslovi, neka ga još dugo poživi. I hvala dragom Bogu da je dragi Bog sačuvao Hrvatsku opet od komunista, da nam nisu došli na vlast. Neka našega Sanadera, idemo dalje. Bog vas blagoslovio. Halo, izvolite. Dobra večer, hvaljen Isus, Pereković, Kaja na telefonu. Izvolite, Kajo. Gospođo Kajo. Drago mi je da sam slušala vaš predjevnu ispovijest. Ali ja moram sada kazati da nisu svi osuđivali vas na Blajburgu. Mi smo se radovali vašemu istupu na Blajburgu, vašoj iskrenosti s kojom ste tamo došli. Sjećate se da sam u ime Društva političkih zatvorenika nedugo iza toga dali podršku došla k vama i da eto jednu podršku da smo mi uz vas i da mi očekujemo velike nade u vašoj potpori za ostvarenje onih naših ideala koji su prestali u Blajburgu. Hvala vam, draga gospođo. Hvala, moram reći da je gospođa Kaja Pereković i mnogi drugi, čak i učesnici i žrtve koji su prošli križni put i Društvo političkih zatvorenika javno istupilo i dalo mi veliku podršku za moj istup. Da. Halo, izvolite. Halo.
hvaljeni si Marija. Navijeke. Da ne bude samo sjever, neka bude malo i juga. Recite odak. Mara iz Splita. Mara, izvolite. Evo, zaista... Nema Splita do Splita. Nema Splita do Splita. A ju nisam dobro rekao. Dobro, bilo mi je jako žao kad sam čula da ste vi, vas dvojica, bili na televiziji, a da ja nisam to gledala. A evo, sada Bogu sam bila svijed ove večerašnje emisije. I šta da kažem, evo, zaista duboko dirnuta, onako milošću Božjom, ispunjena da dijelimo ljubav Božju zajedno, evo, neka bude svjedok i dalje, neka bude što više svjedoka, pogotovo ovakvi kao što je naš. Hvala vam, draga. Hvala, gospođo. Halo, izvolite. Halo, dobra večer. Dobra večer. Ana ovdje iz Zagreba. Ja bih htjela samo ukratko posvjedočiti kako je gospodin Tomac bio plemenit i velikodušan još u doba komunizma. Naime, moj ujak mi je posvjedočio, on je bio privatnik i uspješan u doba komunizma i još je školovan. I kako je bio nekako kako bi rekli, na programu i osude i tako da se opstruira dalje njegov rad, gospodin Tomac je samo na jednom sastanku rekao pustite neka radi čovjek, dobro da je školovan i obrazovan. Gospodin Tomac nikad nije upoznao mojeg ujaka, niti imao nikakvog interesa, niti ništa, ali eto, sad mi je ujak koji je već stvarno u godinama tako posvjedočio kako ta jedna lijepa riječ. Gospođo, hvala lijepo. Izvolite. Halo, izvolite. Halo. Hvaljeni si Marija. Uvijek je odakle ovaj poziv? Poziv je Željko zove iz Splita. Recite Željko. Pitao bi brata u Kristu, Tomca, da je se poslušala poruka Fatime i da nije bilo komunizma i ateizma u svijetu i drugog svjetskog rata, ko zna bi uopće bio u partiji komunista, gospodin Tomac bi mogao danas ovako svjedočenje imati. Eto, hvala. Da. Znate, šta se događa u povijesti, teško je reći. Je li moglo biti drugačije ili je baš zato što je bilo takvo nije moglo drugačije. Komunizam je naneo velikog zla čovječanstvu. On još nije mrtav, on još živi i pokušava se obnoviti. Mnoge zle ideje komunizma preuzeo je globalizam, odnosno taj ateistički hedonizam, i zato nije ni kod nas slučajno što su za taj liberalni hedonizam i ateizam bivši komunisti dušom i srcem. Evo imamo nekoga na telefon, dakle telefonske linije su sve zauzete, izvolite. Hvaljen Isus. Odakle poziv? Iz Zagreba. Izvolite. Htjela bi reći, zapitat gospodina Tomca da li je čitao Iz tame u svjetlo od onog Kolumbijca i kako bi to prokomentirao. Nažalost, gospođo, nisam čitao i zato ne mogu... Inače smo mi definirali da ako je u pozitivnom smislu zapravo obraćanje prijelazi iz tame u svjetlo, to lijepo govori Sveti Ivan. Ja pišemo baš o tami i svjetlu u svojoj knjizi, moj obračun s KGB-om. Da. I objašnjavam zašto je to toliko za mene svjetlo važno i objašnjavam zašto sam u životu ponekad išao za pogrešnim zvijezdama vodiljama. Evo primit ćemo još jedan telefonski poziv i polako privoditi našu emisiju. Navijek je, odakle poziv? Iz Zagreba, Nikola. Izvolite, gospodin Nikola. Ja vam čestitam i pozdravljam vas, gospodina Linića i gospodina Tomca. Eto, mnogi su mi već baš danas rekli da sam ja pater Linić, to mi je veliki ponos, ja sam pater Friedl. Dobro? Kad niste Linić, onda budete Ivančić. Dobro. Šalim se ja. Da, razumijem, Nikola, izvolite. Ja čestitam gospodinu Zdravku Tomcu. Primijetio sam u 2 rečenice njegovu vjeru. To je bilo kod vjere da mu polaze suze i kao vjernik ni ga strah umrije. Ta 2 slučaja sam primijetio njegovu vjeru, ne znam, to vi režete i on morate... Dobro, gospodin. Hvala vam lijepa. A gospodin Tomac, on je bio visoki čovjek, on je bio uz pokojnog Račana, a pokojni Račan je od 75. godine bio na vlasti.